Ja se ujutro budim. U tom času organizam je već pribavio dosta veliku količinu alkohola. Mene brige brinu, more, petišću, stvaranje stresa. Uzimam čašu, točim relativno veliku količinu alkohola, pijem je na prazan želudac da bi doslovno unutar 30 sekundi počelo djelovati. Moj svijet počne dobivati svoje konture, svoje oblike i počinjem se tek nakon konzumacije alkohola osjećati normalno. Tako je Daniel godinama počinjao svaki svoj dan života. Matematičar koji zadnjih 10 godina radi kao direktor raznih IT kompanija, liječeni je alkoholičar, koji je svoj put patnje odlučio podijeliti sa svima nama kako bi upozorio na razornu moć koju alkohol ima nad pojedincem. Počeo je piti kako bi ublažio stres nakon posla. U periodu kad sam već bio kronični alkoholičar, bio sam direktor tvrtke. To je znalo biti u granicama da ja doslovno odlazim u drugi grad na sastanak, obavljam ga, ostajem tamo po 3-4 dana, spavam u hotelu za kojega danas ne mogu uopće reći kako se zove, ne sjećam se kako izgleda. Jedno što znam je tvrtka u kojoj sam bio. Ne mogu prepoznati ljude, ne mogu se sjetiti razgovora i samo zahvaljujući bilješkama posao je bio odrađen. Znači, ja sam se vratio u firmu sa bilješkama, na osnovu toga napravili smo neku dokumentaciju, napravili ponudu i zatvorili posao. Ja se tih 4-5 dana u svojem životu uopće ne sjećam. Alkoholičari su u stanju odbaciti od sebe i prijatelje i obitelj i društvo radi osjećaja ugode koju alkohol u njima lažno stvara. Ta ugoda traje dokle god alkohol ima funkcionalno djelovanje unutar organizma. Čim ono prestaje, organizam traži dodatni alkohol, i dodatni alkohol, i dodatni alkohol, i dodatni alkohol. Čovjek doslovno postaje alkoholičar. Nitko od njih nije postao svjesno alkoholičar ili radi želje da postane alkoholičar. Nisam ja namjerno postao alkoholičar. Meni se to desilo. I potpuno sam siguran da se svima njima desilo. Takav svijet je u stvari vrlo ugodan. Čovjek se normalno osjeća, nema nekog stresa, teško ga izbaciti iz takta. Ugodan je osjećaj. Osjećaj je stvarno ugodan, iako je potpuno neprirodan. I svjestan sam bio da je neprirodan i da je zastrašujuć i da me vodi direktno u smrt. Godinama je uspješno skrivao činjenicu da je alkoholičar. Računam da sam dnevno popio otprilike 2 boce žestokog pića. Uglavnom sam bio baziran samo na jednu vrstu pića, koja je bila specifična po tome da ne zaudara, ne smrdi i slično. Uglavnom sam pio viski. Prijelomni trenutak je bio kada je svekrva na ljetovanju otkrila kako nestaju velike količine alkohola iz kućanstva. Dogovorili su se bez znanja supruge koja je bila u drugom stanju da krene na liječenje. Išao sam po nju na aerodrom i rekao sam putem čija se liječimo od alkohola. Ona je bila stvarno u šoku. Kad sam rekao roditeljima da se liječimo od alkohola, bili su u šoku. Kad sam rekao svojem nadređenom, znači jednom od većih vlasnika firme, oni bio u šoku. Abstinencijska kriza, fizička, je izgledala na način da sam ja doslovno morao spavati na parketu jer sam se toliko znojio da sam svaki sat vremena se dizao i preslačio jer se iz odjeće koju sam imao na sebi doslovno moglo cijediti. Nakon 10 dana kad sam bio na terapiji, shvatio sam u stvari koliko mi glava puno bolje radi i koliko stvari puno ljepše percipiram kad sam trijezan. I to je bio jedan od motiva koji mi tjerao nemoj piti, nemoj piti, nemoj piti. Da. U tanim trenucima procesa povratka u život, njegovo svjetlo je bio prijatelj Božo i glazba, koja ga je snagom svoje vibracije liječila. Pokušali smo zajedno sjediti i slušati glazbu, da ga dovedem na jedan, ja bih rekao, svjetli ton, na jednu vedriju temu. Pošto je bio dosta tužan ili samozatvoren, pa smo kroz glazbu pokušali komunicirati na jedan drugi način, veseliji. Jedna od stvari na koju sam vjerojatno najviše ponosan u životu je to da kad se rodila moja kćer, ja više nisam bio alkoholičar koji pije. Ja sam apstinirao u tom času već 3-4 mjeseca, dočekao sam to malo stvorenje potpuno trezan i nakon što se rodila, ja sam otišao u bolnicu gdje sam se liječio, zahvaliti se liječnicima da su mi omogućili da ja osjetim tu sreću rođenja djeteta potpuno trezan, čiste glave. Danielova misija danas je svojom pričom potaknuti druge na odabir života pored smrti, fizičke i duhovne koju alkohol lažnim sjajem nudi. Alkohol je odav za obitelj, za pojedinca, za organizam. Ne konzumirajte alkohol.